Prije dvije godine napravili smo rebranding i okrenuli Narodni naglavačke i složili prvi interaktivni logo. Osvježili smo glazbu, privukli smo nove slušatelje, ali direktoru, naravno, ni to nije bilo dovoljno. Želimo se još više približiti slušateljima. Želim neku novu komunikacijsku platformu, nešto divlje, uzbudljivo, nešto što ni jedan drugi radio nema, samo bez onih vražih algoritama. Pa smo rekli... Challenge accepted! Odlučili smo najslušaniji hrvatski radio preseliti direktno u džepove naših slušatelja i učiniti najbolju domaću glazbu dijelom njihove komunikacije. Kako? Pa ništa, samo smo napravili prve Viber stikere u Hrvatskoj koje možeš gledati i slušati. Osim toga štede prste, jer zašto tipkati kad sve možeš reći jednim klikom? To, postali smo prvi radio u Hrvatskoj sa svojim vlastitim Viber communityjem i ekskluzivnim sadržajima samo za, našu Viber ekipu. I onda smo pokrenuli mašineriju i kampanja je počela. Dijelili smo putovanja, dresove, kamere, životne trenutke i pružili priliku našim vjernim slušateljima da direktno razgovaraju sa svojim herojima. Na se kulen oseka, to je to. I znam, sve to lijepo zvuči, ali kakve su brojke? Show me the numbers, kolega. Stikeri su skinuti više od 300.000 puta. Poslano ih je više od 3,5 milijuna. A više od 800.000 Hrvata je zaprimilo ili poslalo barem jedan stiker narodu. I za kraj, u manje od 3 mjeseca u našem Viber communityu skupili smo od 0 pa preko 150.000 vjernih slušatelja, što ti je Zagrebačka arena, Splitska arena, Zadarska, Pulska, Varaždinska, Osječka, pa opet Zagrebačka, Splitska, Zadarska, pune naših ljudi koji su pjevali zajedno sa nama. Ja sam rojen da mi bude lipo, kad bi se ljudi ko nas dvoje svojima nam smijali. Postoji pjesma za svaki osjećaj, ti trebaš samo odabrati i mi ih imamo sve. Budemo realni.